Poštovani gledatelji, dobrodošli u ekskluzivnu emisiju IT Business TV-a sa sajma IFA 2024. iz Berlina. Pogledajte što smo vam sve pripremili. IFA pokazuje smjer industrije potrošačke elektronike. Na sajmu IFA 2024. bilo je više od 1800 globalnih izlagača, 187 govornika i više od 215.000 posjetitelja iz 138 zemalja. Jedna IFA, dva mjesta. Glavni događaj IFA Berlin 2024. održao se na Messe Berlin, uključujući IFA Next kao središte za startupe. Istovremeno, IFA Global Markets, vodeća europska B2B sourcing platforma, bio je domaćin na Station Berlin. Last year was a show that had to be made under pressure. Prošla je godina za nas bila vrlo teška jer smo sajam radili pod velikim pritiskom. Naime, ugovor kojim smo preuzeli organizaciju sajma IFA potpisan je početkom godine. Dakle, imali smo stvarno manje vremena. Tako smo prošle godine za sajam imali jako puno posla, jako puno improvizacija, a morali smo se pripremiti za budućnost i to smo ove godine i dokazali na sajmu koji slavi svojih prvih 100 godina. Stoga smo morali biti spremni i jako požuriti s pripremama, jer sajam IFA i njegov 100. rođendan morali su ispuniti očekivanja. U tome smo i uspjeli. Sajam je pokazao svu svoju kvalitetu, kako za izlagače, tako i za posjetitelje. Ovaj sajam je vrlo važan za mene jer ovo nije samo slavlje. Ovo je početak jedne nove ere na kojoj radimo i koju stvaramo za budućnost. Kada smo se odlučili za organizaciju ovogodišnjeg sajma, shvatili smo kako ovo nije samo sajam. Ovo jest i treba biti show kakav je bio i na svojim početcima u 20. godinama prošlog stoljeća. Kombinacija zabave, novih proizvoda, inovacija, sve na jednom mjestu, i želimo stvoriti atmosferu koja će biti zabavna svima, i mladima i starima. Doslovno svima, a pogotovo mladima. Uza sve to želimo integrirati i grad Berlin u to slavlje. I u tome smo uspjeli. Jer Berlin je zaista poseban grad. Moj posao je pripremiti sajam IFA za budućnost, no to zahtjeva vremena. Kako sam naglasio ranije, a to stalno ponavljam, mi moramo biti blizu naših izlagača, pomoći im da sajam IFA iskoriste maksimalno. Moramo pritom razumjeti kako oni žele prezentirati svoje proizvode, što žele i kako žele prikazati posjetiteljima. Stoga trebamo gledati unaprijed i biti ispred njihovih očekivanja, stvarno razumjeti što oni očekuju od sajma kao što je IFA. Tako nas mogu prepoznati kao manifestaciju koja donosi inovacije, kvalitetne i nove proizvode, ali i strategiju što nas u segmentu potrošačke elektronike čeka u budućnosti, kako bi svi došli ovdje u Berlin, bez obzira na dio svijeta u kojem rade. Kako bi sajam IFA zaista bio show koji se ne zaboravlja, ove godine smo imali koncert svjetske zvijezde Bryana Adamsa. Sve to pokazuje kako IFA nije samo sajam, već pravi show i time smo zaista ostvarili sve planove za 100. rođendan. Usto na sajmu je govorila i Nicole Scherzinger, koja je osim o glazbi govorila i o tehnologiji, spajajući ta dva svijeta. Želimo da sajam IFA bude otvoren za sve, da bude zaista prepoznatljivo mjesto druženja. U vrijeme kada se puno govori o umjetnoj inteligenciji, postoji strah, ali njega pokušavamo smanjiti, pokazujući kako nam umjetna inteligencija može pomoći i olakšati svakodnevni život. And to take away the fear and show them why AI makes life easier for them. Sajam IFA 2024. zabilježio je značajan porast broja posjetitelja. Ove ga je godine posjetilo preko 215.000 gostiju iz 138 zemalja, od čega 133.000 stručnih posjetitelja, navode organizatori. Više od 1800 izlagača predstavilo je svoje inovacije na području potrošačke elektronike, informatike i kućanskih aparata na berlinskom izložbenom prostoru. S porastom broja posjetitelja od 18% u odnosu na prethodnu godinu, novi početak IFA očito je bio uspješan. Sajam je od prošle godine pod novom upravom.
Industrijsko udruženje GFU udružilo je snage s britanskim organizatorom Clarion Events, dok berlinska sajamska tvrtka više nije uključena kao organizator. Special for this year's IFA, yeah, let's start with IFA next because... I ove smo godine pokušali da IFA bude posebna. Stoga je IFA Next kao dio našeg sajma orijentirana na inovacije i startupe pokazao prvi leteći automobil. Ove godine smo na tom dijelu sajma imali čak 250 startupa koji su pokazivali svoje inovacije. Neke od ključnih tema bile su gaming koji nastavlja rast, nove rješenja i mogućnosti u segmentu potrošačke elektronike, digitalizacije zdravstva i zdravlja, segmenti proizvoda za ljepotu. Sve to pokazuje u kojem se smjeru kreće industrija bazirana na inovacijama. Trudimo se, a to će nam biti cilj u budućnosti, da su na sajmu IFA uvijek najinovativnije i najbolje kompanije. Ovogodišnji prihod ostvaren na tržištu potrošačke elektronike u cijelom svijetu iznosio je 950 milijardi američkih dolara. Predviđa se da će tržište doživjeti godišnju stopu rasta od 2,9% u periodu od 2024. do 2029. Najveći segment unutar tržišta potrošačke elektronike je telefonija s tržišnim obujmom od 486,7 milijardi ove godine. Kada se uspoređuju prihodi u različitim zemljama, važno je napomenuti da Kina ostvaruje najveći prihod sa 198,5 milijardi. Gledajući po broju stanovnika, 2024. svaka osoba pridonosi s približno 122 dolara i 60 centi ukupnom prihodu na tržištu potrošačke elektronike. So from an international perspective, markets are stable. Podaci danas govore kako je tržište stabilno, ali i kako postoje segmenti tržišta i neke regije gdje vidimo rast prodaje potrošačke elektronike. Ipak, neka tržišta poput Zapadne Europe imaju stagnaciju ili blagi pad, kao i Latinska Amerika, dok i na njima postoje segmenti tržišta u kojima se nastavlja rast, bez obzira na stanje u drugim segmentima. I to je vrlo pozitivno, ali i očekivano. Ono što na tržištu vidimo je da se njegov rast bazira prije svega na inovacijama i novim proizvodima koji koriste te inovacije kako bi potrošačima donijeli nove mogućnosti. Ono što je vrlo očito jest da umjetna inteligencija igra veliku ulogu u novim proizvodima kojima dolaze na tržište. Proizvođači se svakako trebaju potruditi da uređaje učine pristupačnijim korisnicima, prije svega kada govorimo o jednostavnosti njihove upotrebe uz umjetnu inteligenciju. Korisnici moraju shvatiti benefite koje im ti uređaji donose. Mislim da sajam IFA pokazuje kako je on iznimno važna platforma i da na svoj 100. rođendan pokazuje relevantnost i važnost za tržište potrošačke elektronike jer predstavlja inovacije i najnovije rješenja koja dolaze na tržište. Želimo da se to zadrži i u budućnosti. Želimo mjesto gdje će se kao i prije događati svjetske premijere. Počeli smo s radijom, pa televizijom, a danas smo mjesto gdje svi mogu vidjeti najnovije proizvode iz svijeta potrošačke elektronike. To znači i proizvode iz segmenta mobilnosti, pametnog doma, upravljanja energijom. Ono što je za nas danas važno na 100. rođendan sajma IFA je da sve što je bitno i relevantno u potrošačkoj elektronici je moguće naći na sajmu u Berlinu. Posjetitelji mogu doći i vidjeti novosti na sajmu IFA, a nakon toga otići i kupiti ih. And then go home and buy it. Predviđa se da će ove godine online prodaja činiti 33,5% ukupnih prihoda na ovom tržištu. Očekuje se da će do 2029. obujam tržišta potrošačke elektronike dosegnuti više od 9 milijardi komada. Nadalje, očekuje se rast količine od 1,6% u 2025. U prosjeku očekuje se da će svaka osoba doprinijeti količinom od 1,1 komada tržištu potrošačke elektronike ove godine. Tržištem potrošačke elektronike u Sjedinjenim Državama trenutno dominira potražnja za pametnim kućnim uređajima. Important milestones for IFA were the TV. Kada pogledamo sajam IFA u prošlosti, ovdje smo imali prikazan prvi crno-bijeli televizor, pa prvi televizor u boji, DVD uređaj, a nakon toga i sve ono što danas vidimo u segmentu potrošačke elektronike. Danas je posebno vidljiv veliki rast segmenta digitalizacije doma,
rješenja u segmentu upravljanja energijom, upravljanja sustavima grijanja i hlađenja, smart home rješenjima. Sve će to na sajmu IFA u budućnosti biti još važnije. This topic will be more relevant and more important in the future here. Zaštitite svoje poslovanje, pravovremeno otkrite kibernetičke napade te osigurajte kontinuitet poslovanja. Naš sigurnosni operativni centar pruža vam cjelovitu zaštitu od sigurnosnih prijetnji, dostupnu 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Hrvatski Telekom. Dream je digitalna agencija koja radi mobilne i web aplikacije. Da nema interneta, mog radnog dana ne bi bilo. Ja smatram brzi optički internet vodom i hranom. Možda čak i neku formulu 1, više kao formula 1. Znači, u svakom trenutku neko nešto dohvaća sa servera i neko nešto spušta na server. Telemach Optika nama olakšava da klijentima izgradimo snove, a klijentima olakšava da vide koliko smo ih dobro izgradili. A i više nije bitno ako neko streama, neka film sa strane, poskrivečki ovoga, ostalima sve radi. Doživi najbržu optiku već od 20,90 € mjesečno. Telemach. Uronite u pravu TV zabavu za 10 centi uz GoNet TV. Uživajte u moru TV kanala i zahvaljujući najdužem gledanju unatrag, gledajte svoje omiljene sadržaje onda kad imate vremena. Apsolutno gdje god želite. Uz to besplatno dobivate tisuće filmova, serija i dječjih sadržaja. Isprobajte GoNet TV bez obveze za samo 10 centi. Nakon toga sve može biti vaše već od 3,99 € mjesečno. GoNet TV. Kad želite više. Već danas pokrivamo 1.800.000 ljudi najvećom optičkom mrežom u Hrvatskoj i nastavljamo je širiti i izvan velikih gradova, preko manjih mjesta, pa sve do otoka, s ciljem da do kraja godine 2.200.000 ljudi ima pristup najbržoj optičkoj mreži. Znamo koliko je danas važan brz i pouzdan internet i zato nećemo stati dok svi ne budu povezani. Optička mreža broj 1 u Hrvatskoj. Hrvatski Telekom. Upoznaj Telemach 5G Pro telefon nove generacije po nevjerojatnoj cijeni od 4,90 € mjesečno uz paket Unlimited i upari ga s Telemach slušalicama za samo 1 € mjesečno. Snaga, izgled, nevjerojatne cijene. Kad znaš bolje, biraš Telemach. Naša priča započela je kao sjajna ideja. Ideja da prenosimo strast prema stvarima koje volimo. Da budemo znatiželjni i hrabri. I da shvatimo da mi to možemo. Da ljubav i strast prema stvarima koje volimo prenosimo dalje. Zajedno zaiskrimo. I da nas ta iskra potiče i hrabri. Zaiskri. Algebra. IFA je vrlo važan sajam za potrošače, ali i za poslovne korisnike jer dolazi u predblagdansko vrijeme, te se na sajmu pokazuju inovacije koje dolaze na tržište u narednom periodu. Stoga je važno da se taj fokus održi. IFA se još jednom pokazala kao platforma za izlagače i trgovce u tehnološkom sektoru. Prava je privilegija za Clarion Events biti povezan s markom IFA. To je globalno priznati sajam potrošačke elektronike. Također je prožet ogromnom količinom povijesti, ali možda malo neobično, ujedno je dobro pozicioniran da pokreće budućnost inovacija u elektroničkom prostoru. To je svakako važno za sve nas, ali i za tržište, naše korisnike, poslovne posjetitelje i sve potrošače. To je prilika bez premca za nas. I sada smo jako ponosni na budućnost koju ovdje možemo graditi, jer sajam IFA pruža velike mogućnosti kao događaj koji obilježava razvoj potrošačke elektronike, kako nekad, tako i danas, i na to smo vrlo ponosni.
Smatram da sajmovi imaju prekrasnu i uzbudljivu budućnost i da je sigurno kako i sajam IFA dio te budućnosti. Mislim da ono što smo naučili tijekom dvije godine krize koju ste upravo spomenuli jest da, iako su mrežni sastanci do određene mjere dovoljni, svi kao ljudi žudimo za kontaktom licem u lice. Svi žudimo za stvaranjem veza, a sajmovi, izložbe, događaji uživo pružaju savršen format da se to dogodi. Stoga su sajmovi poput IFA iznimno važni za sve u industriji. Sajmovi nam omogućuju da gledamo, osjećamo i dodirujemo proizvode. To je iznimno važno za industriju potrošačke elektronike, jer osim funkcionalnosti, uređaji donose i izazivaju osjećaje kod korisnika. Usto, sajmovi nam omogućuju da upoznamo nove ljude, uspostavimo nove odnose, kao i da shvatimo što slijedi u predstojećem periodu. Važnost sajma IFA vidljiva i po velikom broju posjetitelja, posebice stručnih, medijskih, a sve više i političkih. Ipak važnost se prije svega očituje u širini javnog interesa. Posjećenost medija porasla je za 43%, dok je broj tehnoloških blogera i influencera porastao za 300%. Kao i svake godine, IFA je bila izlog bliske budućnosti tehnološke industrije. Well, first of all, a lot of attention is now being paid to how we curate the event. Prije svega, puno se pažnje sada posvećuje tome kako organiziramo događaj, što će biti ključne teme, koji će biti ključni govornici. Naravno, iznimno je važno i koji će brendovi izlagači biti na sajmu. Oni će biti prisutni na izložbi, a mi dajemo sve od sebe da ih pokušamo uskladiti s B2B kupcima koji su prisutni na sajmu, ali i privući sljedeću generaciju posjetitelja, a to je baza sudionika i baza izlagača. Sve je to iznimno važno kako bi sajam poput IFA bio uspješan. Vrlo pažljivo gledamo što slijedi. Moramo se pobrinuti da to možemo uključiti u plan izložbe i da osmislimo plan u kojem je kupac u središtu svih naših elemenata dizajna prostora gdje se nalaze izlagači. Jako je važno da počnemo komunicirati taj dio dobro i vrlo jasno, te da također pokrećemo stvarno dobru ravnotežu između onoga što se događa sada, ali i dajemo inspiraciju za tržište i industriju za budućnost. Postoji niz elemenata na koje ćemo staviti fokus u budućnosti kada budemo razvijali sajam, jer smatramo da je to potrebno kako bi on bio još više prihvaćen među poslovnim posjetiteljima, ali i svima drugima koji dolaze kako bi vidjeli novitete iz segmenta potrošačke elektronike. Naravno, jedan od dosadašnjih ključnih fokusa, a to će biti i u budućnosti, svakako je IFA Next kao mjesto okupljanja startupa i vrlo nam je važno to neprestano naglašavati. Postoji sve veći fokus na održivost uz istovremeni razvoj umjetne inteligencije i napredak u zdravstvenoj tehnologiji. Svjedoci smo uzbudljivih promjena koje se događaju na svim razinama komunikacije, kao i u nosivoj tehnologiji koju sve više koristimo u svakodnevnom životu. Tehnološki napredak ne samo da oblikuju potrošači, već se širi i na poslovno, odnosno B2B tržište, stvarajući nove prilike za povezivanje i poboljšanje kvalitete života. Tvrtka Comtrade sa svojim brendom potrošačke elektronike Tesla vratila se na IFA sajam u Berlinu i proslavila 10 godina brenda. Tvrde kako žele biti prepoznatljivi inovator u industriji potrošačke elektronike. Brend Tesla tvrtke Comtrade Distribution tako je iskoristio sajam IFA u Berlinu za predstavljanje posjetiteljima spektra inovativnih proizvoda. Vlasnika Comtrade-a ujedno smo pitali da nam opširnije predstavi što danas predstavlja njegova tvrtka kao jedna od najvećih tehnoloških kompanija u regiji. Pa, Comtrade je danas mnogo veća kompanija nego što je to bilo pre dve godine kada smo se zadnji put vidjeli i kada smo vrlo sličan razgovor vodili na ovom mestu, to jest ovdje na IFA. Znači, pored softvera koji je najveći segment našeg poslovanja, mi još imamo sistemsku integraciju, Comtrade System Integration, i imamo firmu koja se bavi distribucijom. Odmah do njih dolazi naš brend Tesla, koji evo već slavi 10 godina i tako imamo
jubilej i mi i IFA u Berlinu. IFA u Berlinu je napunila 100 godina postojanja, a mi smo danas napunili 10 godina od brenda Tesla. Naravno, i dalje se bavimo edukacijom, imamo srednju školu, najveću na našim prostorima sa preko 1000 srednjoškolaca. Imamo tri fakulteta, imamo fakultet za informatiku, imamo fakultet modernih umetnosti i imamo profesionalnu letačku akademiju za obuku profesionalnih pilota, jer Comtrade je prošle godine kupio kompaniju Prince Air i mi smo danas suvlasnici i samim tim ušli smo i u taj deo biznis i poslovne avijacije. Pa znate šta, to je već počelo samo od sebe da se povezuje. Ja sam pre 20 godina prepoznao da će to polako početi da se spaja u jednu zajedničku biznis nišu, a ta biznis niša se zove tehnologija. Vi ste pre 20 godina tačno se znalo koje su IT kompanije, to jest kompanije koje se bave informacionim tehnologijama, a koje su, znači, ostala privredna udruženja. Međutim, danas mi živimo u vreme informacione ekonomije. Danas vam je svaka kompanija tehnološka kompanija i vrlo je bitno, znači, i za nas koji smo u tome od samog početka, da prepoznamo u kom pravcu ćemo da upravljamo naš brod. Tako da smo mi već zauzeli određene segmente, kako u hardveru, kako u softveru, kako u sistemskoj integraciji. Pre 15 godina to nije bilo normalno da jedna firma radi sistem integraciju i softver i distribuciju. Međutim, zašto ja to ne bi radio ako podjednako mogu da radim sve zajedno? I to smo u stvari radili i upravo ta raznolikost spasla nas je 2008. godine kada je bila velika ekonomska kriza, kada su softverske kompanije bile u velikom problemu. Mi smo te godine, maltene dve godine, smo krvarili keš svakodnevno. Pre toga smo nepuna dva meseca kupili najveću softversku kompaniju od preko 1000 inženjera, Hermes Soft Lab. I trebalo je zaista preživeti te dve godine. Upravo hardverske kompanije su nam pomogle da softverska kompanija preživi. Tako da danas podjednako dobro gledamo i na softver i na hardver i na sistemsku integraciju. Naravno, to sve ne može bez edukacije. I iz tog razloga i naravno bez svog brenda, gde možete da gurate svoj brend, na koje možete da eksperimentišete, na koje možete da razvijate i da implementirate nove tehnologije. Jedan od takvih brendova je brend Tesla. Važnost brenda za ICT Business Info i ICT Business TV potvrdio je Veselin Jevrasimović, osnivač i direktor Comtrade-a, u sklopu kojeg je prije 10 godina nastao brend Tesla. Prema njegovim riječima, u svijetu potrošačke elektronike promjene se događaju iznimno brzo i on je uvjeren kako će se one nastaviti događati u budućnosti, ponajprije pogonjene novim rješenjima baziranim na umjetnoj inteligenciji. Tehnologija se menja neverovatnom brzinom. Znači, neka je predikcija da će nam za 3 godine biti potrebno 3% više storidža nego danas što imamo. Što znači da će nam biti potrebno da imamo 3 puta jače servere, 3 puta jače mobilne telefone, 3 puta jače uređaje. To ide u jednom zaista nezaustavljivom smeru. Ako pogledamo 60. godine, kad je krenula ta, ja opet pojavom i razvojom prvih računara, mainframe-a, ja otprilike, za mene od tad počinje ta četvrta industrijska revolucija. I ako se vratimo u taj period unazad i ako pogledamo vreme danas, mi smo tek na 5% tog nekog tehnološkog razvoja. Onda možete da zamislite šta sve stoji ispred nas u budućnosti. Evo, mi smo pre 2 godine, kad smo izašli sa brendom Tesla na ovom sajmu u Berlinu, kad smo vodili naš
razgovor isto na ovom mestu. Mi smo tada bili prisutni u 20 zemalja i imali smo nekih 350 svojih proizvoda. Danas, posle dve godine, imamo preko 800 proizvoda i prisutni smo u 45 zemalja. U kom smeru sve ovo ide? Pa vidite, pre svega, veštačka inteligencija je game changer. Mi smo veštačkom inteligencijom počeli da se bavimo još pre 20 godina. Pre 15 godina mi smo bili na raskrsnici. Hoćemo da uzmemo pravac blockchaina ili ćemo da uzmemo pravac veštačke inteligencije. Mi smo se ipak odlučili za veštačku inteligenciju, jer će veštačka inteligencija da se provlači horizontalno kroz sva rešenja koja se budu u budućnosti pravila. I naravno, vreme je pokazalo da smo bili u pravu i pogledajte, danas svi pričaju o veštačkoj inteligenciji, niko skoro više ne spominje blockchain. Ne kažem da su to loša rešenja, ali jednostavno ovo rešenje je prevladavalo. Ako pričamo o Tesli kao brendu, mi se trudimo da pratimo zaista sve tehnološke trendove, a u budućnosti ti uređaji će biti sve pametniji i pametniji. Znači, ako pričamo o veštačkoj inteligenciji, uređaji će biti toliko pametni da će oni učiti bukvalno navikama svojih korisnika i jednostavno samim tim prilagođavaće tako svoj kontent. Ako pričamo o veš mašina će moći i da pere, i da suši veš, i da pegla veš. Istovremeno, ako pričamo o šporetu, on će istovremeno moći, na njemu ćete moći da kuvate hranu, moći ćete da ga koristite isto. Znači, jednostavno, to je jedan nezaustavljiv trend gde moći ćete glasovnim porukama da dajete komande svojim uređajima. Ako ste u autu, moći ćete da date nalog svojoj veš mašini da krene da pere veš, da svom šporetu da vam uključi sve što ima, znači da krene da vam sprema hranu. Onda proizvodi za kućno domaćinstvo će sve više i više biti ekološki. Znači, koristit će se materijali koje danas imamo, verovatno za 5-6 godina više ih nećemo imati. Pravit će se od recikliranih materijala. Svi uređaji će morati da budu povezani na internet. Vaš frižider će tačno znati kad ste šta potrošili, kad šta treba da naručite, šta najviše volite da jedete i on će moći sam od marketa da naručuje i da vam se, da dobijate dostavu. Tako da, tehnologija je otišla zaista, da ne pričamo o energy saving, energetski efikasnim uređajima. U budućnosti ovi uređaji će trošiti sve manje i manje energije. Tako da jedna zanimljiva budućnost je pred nama. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj ekskluzivnoj emisiji IST Business TV-a sa sajma IFA 2024. iz Berlina. S vama su bili Goran Matošević, Vedran Sabljak i Dražen Tomić. Doviđenja!